Ovog mjeseca uz SBB kupi odmah, plaćaj na rate bez kamate. PlayStation 5 konzola sa DualSense kontrolerom 3541 dinar mjesečno. Xiaomi Redmi Note mobilni telefon 1699 dinara mjesečno. Philips parna stanica 1584 dinara mjesečno. I još mnogo toga. Posjeti sbb.rs, odaberi i naruči proizvod i plaćaj uz SBB mjesečni račun i to na do 24 rate bez kamate. A tu je i besplatna dostava. Požuri, zalihe su ograničene.